U ovu utakmicu nisam ušao sam. Uz mene su jake snage Splita. Upoznajte Zrinku i Tomislava, moj tim za pobjedu. Hajdemo malo vidjeti kako se snalaze s balunom. Zrinka, ravnateljica si osnovne škole u Splitu i psihologinja. Što najhitnije moramo napraviti za poboljšati predškolski i školski odgoj u Splitu? Potrebna nam je nova i modernija infrastruktura kako bismo mogli postići visoke standarde obrazovanja. Mjesta u vrtićima za svu djecu, škole u jednoj smjeni s primjerenim školskim dvoranama i centri za obrazovanje i rehabilitaciju najpotrebitijih među nama. Ovim mjerama osiguravamo bolju budućnost za svih, ali i kvalitetniji život sada za naše obitelji. A znamo da nam je upravo obitelj temelj razvoja društva. Tomo, direktor si vodovoda i kanalizacije, te stručnjak za financije i EU fondove. Koji su po tebi najvažniji projekti za Split? Konačno donošenje GUP-a, izgradnja garaža i prometnica, realizacija aglomeracije sa mogućnosti priključenja na kanalizaciju na području istoka grada Splita. Problem zamućenja vode ćemo riješiti izgradnjom pročistača i ono što ne smijemo zaboraviti sigurno je realizacija projekta Dračevac, ali za sve to su nam potrebna evropska sredstva. I ono što sam uvjeren i siguran da imamo znanje i da ćemo u tome uspjeti. Čekaj, Zorane, jedno pitanje za tebe. Kakva je tvoja prognoza za 26. lipnja? Imenjak je rekao, sunčano bez oblaka. Šalu na stranu. 26. lipnja izbor je jasan. Odmaknimo se od svađa i cirkusa i birajmo da nam Split krene naprijed. Birajmo da nam Split bude prvi i jedini.